Evo, hvala. Što se tiče samog teme PDV-a iskustveno, mislim da smo u nekoliko navrata, ja bih rekao, i iskustveno osjetili da spuštanje stope PDV-a ne mora nužno koincidirati sa spuštanjem cijena pojedinog artikla ili usluge. Zadnje ovako spuštanje smo imali upravo na artikle koje su ovdje i pratili smo iz mjeseca u mjesec. Mi smo duboko svjesni tih okolnosti i općenito činjenice da smo tržišno gospodarstvo i da je velika većina, praktično gotovo sva roba i usluge koje se prodaju u Republici Hrvatskoj tržišna kategorija i jedina je ta element konkurentnosti koji može utjecati na ovo čemu svi zapravo govorimo i priželjkujemo da snižena stopa PDV-a bude reflektirana i u sniženoj cijeni. Evo, kao što je predsjednik Vlade malo prije rekao, mi smo netom prilaska ovdje održali sastanak sa socijalnim partnerima, predstavnicima i sindikalnih središnjica i poslodavačke zajednice, komora, poljoprivredne, gospodarske, ali isto tako i sa predstavnicima umirovljeničke populacije, gdje su svi praktički iskazali vrlo jasan stav, odnosno pitanje slično vašem. Da trebamo svi uložiti napore, zaista napore koje imamo u okviru zakona propisanih mogućnosti, da ovo što smo sada predstavili, poglavito u dijelu snižavanja stope PDV-a, bude u konačnici i pretočeno u ono o čemu govorimo, a to je snižavanje cijena i ublažavanje inflatornog efekta na raspoloživi dohodak, odnosno standard hrvatskih građana. Mislim da i iz ovih artikala, odnosno roba i usluga koje smo naveli, svi jako dobro i jasno vide našu namjeru. Bilo da govorimo o energentima, ali isto tako bilo da govorimo o prehrambenim proizvodima koji su izravno i neizravno također po značajnim efektom cijele ove svih ovih inflatornih pritisaka. U sve to skupa uveli smo i kategorije o kojima smo već neko vrijeme i razmišljali. Došli su određene inicijative, konstruktivne inicijative i ja sam siguran da ćemo i na ovim preostalim artiklima također polučiti ovaj efekt. Što se tiče punjenja proračuna, on je ove godine u redu, u skladu s našim očekivanjima. Naravno da na prihodnu stranu imaju određeni efekt i određena ova inflatorna kretanja. Prvi mjesec je bio zaista dobar, sada smo sredinom drugog mjeseca, što se tiče poreznih prihoda i doprinosa, mislim da generalno možemo biti zadovoljni, međutim, prihodna strana je samo jedna strana medalje. Sve ove inflatorne očekivanja, odnosno inflatorni pritisci se vide već i naravno i na rashodnoj strani proračuna. Sve skupa ovo što smo ovdje izračunali, naravno na proračun kao takav će se odraziti, bilo da govorimo o državnom proračunu, tu su vam prije svega porezna rasterećenja, mjere iz djelokruga poljoprivrede i ministarstva mirovinskog i socijalne politike, ali isto tako imamo i određene efekte na proračun ukupne opće države kada govorimo o našim izvanproračunskim fondovima. Hvala.